Gospodo kandidati, gardisti, dočasnici, časnici, pozdrav domovini! Pozdrav! Sad smo došli, ali idemo dalje do kraja. Uživama krvna teče, pali tigrova! Tigrovi! Ovi mladići, upravo u jednom od nastavnih centara, tek tjedan dana, gotovo danonoćno, u uvjetima vrlo sličnim onima na bojišnici u jeku rata, prolaze kroz izuzetno tešku, na trenutke bi se reklo čak i okrutnu obuku. Neki će od njih vjerojatno i prije kraja odustati, neki će proći sva teška iskušenja, ali tada će se ipak pokolebati. Ali većina će njih, nakon uspješno završene obuke, koja ih u potpunosti osposobljava za zvanje profesionalnog vojnika, potpisati pristupnicu, kojom postaju pripadnici jedne od najelitnijih hrvatskih postrojba, prve gardijske brigade, legendarnih Tigrova. Povijest prve gardijske brigade, Tigrovi, koju mnogi često zovu još i zagrebačkom, iako je sastavljena od mladića iz svih hrvatskih krajeva, tek je nešto mlađa od hrvatske demokracije. U ljeto 1990. godine, neposredno nakon prvih slobodnih višestranačkih izbora u Hrvatskoj, nakon insceniranog slučaja Mlinar u Benkovcu, nakon što se u hrvatskim krajevima naseljenim većinskim srpskim stanovništvom počinje prema uputama beogradskih scenarista događati narod, u Zagrebu u obrazovnom centru MUP-a Hrvatske na Svetošimunskoj cesti počinju školovanje pripadnici dvaju bataljuna budućih redarstvenika. Upravo neizvjesnost koja se nadvijala nad demokratskom Hrvatskom zahtijevala je suvremenu i prije svega hrvatskome narodu i njegovom vrhovništvu odanu policiju. Na vama je da zajedno sa novom hrvatskom demokratskom vlašću, hrvatskim vrhovništvom, vratite ugled i toj službi. Vi trebate biti čuvari mirnog sna naših građana, čuvari blaga naših ljudi, ali čuvari i ustavnog i pravnog poretka Republike Hrvatske. Ubrzo je uslijedila i prva provjera osposobljenosti mladih redarstvenika. 17. je kolovoza u Kninu počela takozvana Balvan revolucija. Policijski helikopteri 19. kolovoza kreću u zavrelo područje, ali im ratni zrakoplovi tadašnje JNA zaprečuju put, te se policajci vraćaju u Zagreb neobavljena posla. Nekoliko dana poslije toga mnogi će od njih otići u policijske stanice na mogućim kriznim područjima, pretežno Banovine, Siska i Like. I dok se velikosrpsko ludilo poput epidemije širi hrvatskim krajevima sa znatnom srpskom manjinom, potkraj listopada osniva se prva postrojba temeljne policije za posebne namjene, a 5. studenog njezinih 200-tinjak pripadnika prelazi u Rakitje nedaleko od Zagreba. Jedinicom koja tada započinje izuzetno tešku kombinaciju vojne i policijske obuke zapovjeda Darko Rukavina, mladić koji je s činom kapetana još početkom lipnja pobjegao iz JNA. Upravo su ti momci bili jezgra iz koje je poslije nastala prva gardijska brigada, a tada nastaje i ime Tigrovi, koji im daju u šali njihovi susjedi, a kasnije i suborci u mnogim akcijama, pripadnici antiterorističke jedinice Lučko. Mislim da je to prva 3 mjeseca bio tako jedan malo podsmješljiv izraz i osobno ga nismo doživljavali kao
nešto pozitivno. Međutim, kroz vrijeme kako se situacija razvijela, kako smo preuzimali zadatke, kako smo počeli preuzimati određeni dio poslova, pošto sve poslove nije mogla obaviti antiteroristička jedinica Lučko, polagano smo stjecali njihovo priznanje s obzirom na kvalitetu obavljenih poslova. U to su vrijeme jedinice u Rakitju i Lučkom bile i jedine specijalne postrojbe hrvatske policije. Temeljni zadatak jedinice iz Lučkog bila je uspostava javnog reda i mira, dok po stažu nešto mlađi momci iz Rakitja imaju zadatak zaštite imovine i osoba. Osnovne značajke pripadnika obiju jedinica uz skromnu opremljenost jesu mladost i domoljublje. Gledali smo da to budu ljudi koji su se bavili sportom, koji znaju što je disciplina, što je prijegor u radu i što to znači ukoliko se želi postići neki rezultat. Gledali smo da to budu sportaši i nastojali da budu zastupljene i borilačke vještine ukoliko je to moguće, jer to je bio način da uz minimum vremena i ulaganja što prije uspijemo formirati jednu postrojbu. Tijekom studenog Rukavini za zamjenika dolazi Josip Lucić, asistent s Fakulteta za tjelesnu kulturu, a zapovjednici četa su Marijan Mareković, Jozo Miličević, Zdravko Andabak i Damir Šimunić. Obuka je ubrzana, vježba se gađanje pištoljem, puškama SAR i Ultimax. Uči se rukovanje protuoklopnim i protuzračnim naoružanjem, a i prve provjere na terenu uslijedile su ubrzo. 29. studenog u Pakracu, nakon demonstracija velikosrpskih ekstremista te kamenovanja općinske zgrade i skidanja hrvatske zastave s policijske postaje, stiže 150 tigrova, koji odlučnom akcijom rastjeruju demonstrante i vraćaju hrvatski stijeg na mjesto, a tijekom prosinca oko 200 pripadnika bataljuna Rakitje na Plitvicama priprema uspostavu policijske postaje. Tih dana Veljko Kadijević najavljuje možebitnu vojnu intervenciju protiv neposlušnih republika, a 9. prosinca Jugovojska prijeti da će izaći iz vojarni i zaposjesti sve državne institucije u Zagrebu. Tigrovi prelaze u svojevrsnu ilegalu, razrađuju plan obrane grada, a ujedno ubrzano pripremaju polaganje policijskog ispita kako bi formalno zadovoljili tadašnje jugoslavenske zakone. Beogradski tisak, ali i pojedine novine u Hrvatskoj, uveliko pišu o paravojnim ustaškim formacijama, a 10. siječnja 1991. predsjedništvo Jugoslavije donosi naredbu o zabrani djelovanja svih oružanih sastava. Nekoliko dana prije tadašnja policija u hrvatskim općinama s većinskim srpskim pučanstvom donosi odluku o odvajanju od hrvatskog MUP-a. Požuri. 25. siječnja Beogradska televizija emitira Kosov filmski falsifikat o hrvatskom ministru obrane generalu Martinu Špegelju. Pripadnici bataljuna iz Rakitja prvi se put pojavljuju na ulicama Zagreba. Tada smo se pojavili prvi puta sa kompletnim naoružanjem u gradu da bi se stekao veliki utisak oružane snage. Tigrovi se raspoređuju po mogućim pravcima udara Jugovojske. Prate svaki korak njezinih pripadnika, čuvaju hrvatsko vrhovništvo, ključne državne ustanove, a spremni su i uzvratiti udar po jugokasarnama. Izvrsno surađuju s odredima dragovoljaca organiziranim po mjesnim zajednicama. Jugosoldateska je zastrašena, ne napušta vojarne, a izuzetno jača priljev mladića u bataljun iz Rakitja. Javljaju se iz svih krajeva Hrvatske, kao i iz Bosne i Hercegovine. Prvi stvarni oružani okršaj Tigrovi će imati nešto kasnije u Pakracu. 2. ožujka srpski teroristi ponovno napadaju policijsku postaju kao i sam grad. Oko 150 Tigrova ulazi u grad i sukobljuje se s naoružanim pobunjenicima. Uhićeno je 30-ak terorista. Ostali bježe u šume iznad grada, a zapljenjena je i znatna količina oružja i streljiva. 3 tjedna poslije uspostavljena je napokon policijska postaja na Plitvicama. Međutim, ucijenjeni trojicom na prevaru zarobljenih redarstvenika, policajci se 29. ožujka povlače u Zagreb. Četnici zauzimaju Plitvice. 31. ožujka 1991. znan je kao krvavi hrvatski Uskrs. Tada je u maglovitom jutru na plitvičkome snijegu u blizini Koranskog mosta pogođen snajperskim hicem u leđa mladi redarstvenik Josip Jović,
prvi pali tigar i uopće prva žrtva u velikosrpskoj agresiji na Hrvatsku. ...29 četnika je zarobljeno, među njima i vođe SDS-a Goran Hadžić i Borivoje Savić. Nakon 2 dana, tigrovi se dostojanstveno, bez odmazde, bez ikakve osvete, vraćaju u Zagreb pod zapovjedništvom Josipa Lucića, koji je na mjestu zapovjednika naslijedio Darka Rukavinu. Na Plitvicama opet ureduje temeljna policija, a 100-tinjak tigrova drži prijevoj Ljubovo na cesti Korenica-Gospić, sprečavajući prodor tenkovske kolone takozvane JNA. Držali smo tih par čuka, bili smo sa 2 strane opkoljeni tenkovima. Bilo je interesantno kako su se naši dečki smijali tim tenkovima i tom oklopu. Meni čak nekad malo bilo neugodno kako su tu vojsku zafrkavali. Vojska je bila zbunjena, što je bio također jedan veliki plus za nas. 1. svibnja Josip Lucić po 3. put s tigrovima dolazi na Plitvice da bi probio blokadu jugotenkova oko policijske postaje. Ja sam ispunio postavljeni zadatak i što odluči Ministarstvo unutrašnjih poslova, bit će izvršeno. Plitvička jezera će u kolektivnom pamćenju tigrova ostati mnogo više nego puki zemljopisni pojam. Ukazom predsjednika Republike od 22. travnja 1991. službeno je osnovan Zbor Narodne garde kao dio ustroja Ministarstva unutarnjih poslova, a 15. svibnja na nogometnom stadionu u Krančevićevoj ulici u Zagrebu održana je i pokazna smotra jedinica. Uz prvu gardijsku brigadu, sastavljenu od specijalaca iz Rakitija, Kumrovca, Tomislavovog doma i Dubrave, hrvatskoj su javnosti predstavljene još 3 brigade Zbora Narodne garde. Takozvana JNA već je početkom ljeta te godine neskriveno na strani četničkih pobunjenika. Hrvatskom plamti rat. Pripadnici 1. brigade Zbora Narodne garde tog su ljeta u manjim postrojbama prisutni na gotovo svim bojišnicama, a mnoge od tih formacija poslužile su i kao jezgra stvaranju novih hrvatskih brigada. Isključivo s pješačkim naoružanjem, tigrovi se tog ljeta u istočnoj Slavoniji suprotstavljaju jugotenkovskim kolonama, uništavaju prvi tenk JNA na mostu preko Dunava. 15. srpnja u Erdutu jugoarmija raketnim bacačima napada položaje gardista, a tjedan dana kasnije u Novim Čakovcima zrakoplovima ubija 11 pripadnika 1. brigade. Na području Banovine tigrovi se suprotstavljaju oklopno mehaniziranim jedinicama jugovojske. Dio postrojbi 1. gardijske raspoređen je na području Petrinje, a dio je otišao u Osijek, Novo Tenje, Borovo naselje i druga mjesta. Tijekom kolovoza Banjalučki korpus JNA prelazi Savu i započinje osvajanje zapadne Slavonije. Pokušaj odbacivanja neprijatelja uspijeva samo djelomično. Ogorčene borbe vode se u istočnoj Slavoniji oko Petrinje i Kostajnice. Istodobno pripadnici brigade vode brigu o obrani Zagreba te blokadi vojarni JNA u glavnome gradu. Gospodo vojnici, predajte se, inače ćemo vam sravnati kasarnu sa zemljom večeras. U rujnu kasarne jugovojske padaju jedna za drugom. Prečko, Črnomerec, Velika Buna i Gliboki Jarek u Zagrebu, te Varaždinske i Bjelovarska. Osobito je bila važna predaja Varaždinskog korpusa, jer 1. gardijska napokon dolazi do toliko potrebnih tenkova. Dio tako osnaženih postrojbi odlazi na Pokupsko ratište, gdje prijeti nova opasnost, a dio na Zapadnoslavonsko. Na Novljanskom bojištu osniva se 15. listopada i prva oklopna bojna Tigrova. Drži to,
Dijelovi Tigrova bore se još na Ljubovu u Lici, a njih 50-ak se, nakon što im je kod Iloka presječena odstupnica, preko Vojvodine provlače sve do položaja garde kod Županje. Sredinom listopada Tigrovi zajedno sa svojim starim prijateljima iz Lučkog pokušavaju proboj prema opkoljenom Vukovaru, u kojem se također nalazi i jedna njihova postrojba. Međutim, na izričito inzistiranje, a i prijetnje Europske zajednice, pokušaj proboja je prekinut. Nakon pada Vukovara, dijelovi tih postrojbi uspješno sudjeluju u obrani Nuštra. Potkraj listopada osnažene postrojbe Tigrova vode ogorčene borbe na Novljanskom bojištu. Tijekom studenog osniva se operativna grupa Posavina, koju su pripadnici prve gardijske udarni dio. U prosincu napokon pada i zloglasna kasarna Maršalka u Zagrebu. Gospodine brigadiru, vojarna prve gardijske brigade spremna za uporabu. Izvješće pukovnik Zdravko Andavak. Podignite hrvatski stijeg. Danas je to vojarna Croatia i to je jedina stalna adresa Tigrova. Potkraj prosinca Josip Lucić, koji je dao dragocjen biljeg u strojstvu prve gardijske, odlazi na novu dužnost u stožer Hrvatske vojske, a zapovjedništvo brigade preuzima njegov dotadašnji zamjenik Marijan Mareković. Potkraj godine hrvatske snage na zapadno-slavonskom bojištu u ofenzivi gotovo sasvim slamaju otpor neprijatelja i da nije bilo primirja iz Sarajevskog sporazuma od 3. siječnja 1992. taj bi dio Hrvatske vjerojatno bio već tada oslobođen, sve do hrvatske granice na Savi. Prva gardijska tada je prvi put djelovala na jednom terenu u cijelom svom sastavu. I dok se na sjeveru Sarajevski sporazum i primirje koliko toliko poštuju, u južnoj Hrvatskoj mnogobrojne srbo-crnogorske horde, pojačane hercegovačkim četnicima, još se od listopada nalaze u ofenzivi. Dubrovnik drže u stalnoj blokadi, a i dolinom Neretve nadiru prema Neumu. Hrvatskoj, koja je već od prije raspolovljena iznad Zadra, prijete nova komadanja. Zapovjednik Mareković s Tigrovima se priključuje sa zapadnoslavonske bojišnice u travnju postrojbama južnog ratišta i zajedničkim naporima u nizu bitaka do kraja godine oslobađaju čitav hrvatski jug. U samo 2 godine od malih policijskih postrojbi u stalnoj defenzivi, samo s lakim pješačkim naoružanjem, hrvatska je vojska narasla u čvrstu bojnu silu koja ubojito može ispuniti svaki taktičko-operativni zadatak. Južnim bojištem tada je zapovjedao prekaljeni hrvatski ratnik Janko Bobetko, kojeg Srbi nakon svojih poraza prozvaše zloglasni general Bobetko. Mogu reći sada istine radi, a istina samo može biti jedna, da je prva brigada, ona 4 dana u 4. mjesecu de facto spasila da je Hrvatska evo ovih dana zaključno sa 20. i zadnji, kako se kaže, metar hrvatske zemlje u općini Dubrovnik bit će slobodan. Već u siječnju 1993. prva gardijska brigada s ostalim postrojbama i uz topničku podršku Hrvatske ratne mornarice u akciji Poskok-Maslenica spajaju hrvatski jug sa sjeverom, oslobađaju Maslenicu i Peruču. No Tigrovi se poslije završetka akcije ne vraćaju u Zagreb, nego sve do početka ljeta vode borbe na obroncima Velebita. Ovladali su vrhuncem Mali Alan i oslobodili vijenac Tulovih greda, dominantne točke nad cijelim podvelebitskim bojištem. Najveći problem na Velebitu su nam predstavljale niske temperature koje su se znale spustati i do -40. I tom prilikom je dosta pripadnika naših
zadobilo jake ozebline. Tijekom ljeta čiste područje Kapele i šire crtu razdvajanja prema četničkom uporištu Plaško. Ljeti 1993. godine Tigrove prelaskom u glavni stožer napušta Marijan Mareković, a vođenje brigadom preuzima Jozo Miličević i danas najmlađi stožerni brigadir Hrvatske vojske. Ostatak te, a i cijelu sljedeću godinu, brigada se obnavlja ljudstvom. Mnogi su u međuvremenu otišli na razne dužnosti u Hrvatsku vojsku. Prva gardijska je već od samog nastanka bila rasadnik najboljeg časničkog kadra. I mnogi Tigrovi će vrijeme relativnog mira iskoristiti da znanja stečena na ratištima oplemene teorijskim dijelom na Hrvatskome vojnom učilištu. Cijelu 1994. godinu, osim izobrazbe vojnika i časnika, brigada je iscrpljujuće vježba kako bi ovladala svim mogućim vještinama za buduće operacije. Svibnja 1995. u ranim jutarnjim satima počinje redarstveno-vojna akcija Bljesak. Tigrovi su se vratili u zapadnu Slavoniju. Jedna njihova bojna u munjevitom udaru probija prve neprijateljske crte u području Kričkih brda, te u brzom naletu produžava napad i u 2 dana oslobađa Roždanik, Gornji i Donji Rajić, Borovac, Lađevac i Bodegraje, te se s 3. gardijskom brigadom Kunama spaja u Okučanima. U operaciji Bljesak smo se našli na istom pravcu kao i 1991. godine. S terena nam je sada bio mnogo poznatije 1991. godine. Zadaću smo odradili uspješno. Hrvatska je vojska u rekordnom vremenu oslobodila cijelo područje zapadne Slavonije, koje tako prestaje biti dio takozvane Republike Srpske Krajine. Gospodine vrhovniče, molim za dopuštenje za pokret mimohoda. Neka mimohod krene. Na zapovjed! Samo nekoliko tjedana poslije akcije Bljesak, 30. svibnja na Dan državnosti, čitava je hrvatska, a i svjetska javnost ostala zadivljena svečanim mimohodom Hrvatske vojske na zagrebačkom jezeru Jarun. Mnogo se hrvatsko oko ovlažilo. Mnogi su se sjetili svečanog postrojavanja na Zagrebovom stadionu 1991. Iz nekoliko skromno naoružanih postrojbi u samo 4 godine stasala je moćna suvremena vojska. Strani tisak naveliko piše o Hrvatskoj kao respektabilnoj vojnoj sili. Mimohod na Jarunu bio je i posljednji signal pobunjenim Srbima da se opamete. Već sljedećega mjeseca jedna je bojna prve brigade, zajedno s drugim hrvatskim postrojbama, u skladu sa splitskim dogovorom Hrvatske i bosansko-hercegovačke vlade, na ratištima susjedne države. U operaciji Ljeto 95. Tigrovi u vrlo kratkom vremenu oslobađaju masiv Šator planine, dominantnu točku Livanjsko-Glamočkog bojišta. Evo, 9.6.95. po prvi i zadnji put Tigrovi Zagreb osvojili vrh Šatora. Vaši Tigrovi. Najbolje je bilo kad smo došli gore na Šator, kad smo shvatili da smo osigurali slobodan put do Knina i sam pogled prema Glamoču i Grahovu nam je sve govorio. 4. kolovoza, točno u 5 sati, upravo je ovaj višecjevni bacač raketa označio početak velike akcije Hrvatske vojske i policijskih snaga. Oluja. Hrvatska je stalno nastojala mirnim putem riješiti sukob s pobunjenim Srbima. Međutim, stalno otezanje, mijenjanje pregovaračkih postava, čudnovate interpretacije dogovorenog, pregovaranje radi pregovaranja, a bez stvarne želje za sporazumom, doveli su do toga da se hrvatska čaša strpljenja prelila.
Hrvatske su združene snage duž cijele bojišnice krenule u silovit prodor, kojim su već prvog dana Oluje na 30-ak mjesta probijene srpske crte obrane, te zabijeni klinovi u neprijateljsku pozadinu. Prva gardijska djeluje u području odgovornosti zbornog područja Gospić u 2 smjera. Jedna pješačka bojna treba preko Jezerana, Libodola, Ličke Jesenice i Saborskog stići na hrvatsku granicu i spojiti se s 5. korpusom armije Bosne i Hercegovine, što je i učinjeno. Gospodine generale, dobrodošli. Čekali smo vas dugo, ali napokon smo se i sreli. Načelnik štaba korpusa Selmanović. Brigadir Selmanović, čestitam izlazak na granicu. Drago mi je, gospodine Tuđman. Glavni topni je načelnik štaba Selmanović. No za prvu brigadu svakako je najprivlačniji zadatak imala 3. pješačka bojna Tigrova. Oni trebaju stići na Plitvice, i to što je brže moguće, kako bi se spriječilo bilo kakvo devastiranje u području nacionalnog parka. 3. bojna uspješno je obavila zadatak. Tigrovi su poslije više od 4 godine ponovno na Plitvicama. Tu je sve i počelo. Tu je prvi Tigar dao život za Hrvatsku. Vi ćete ići znači ovom stranom ovdje. Ovdje ide 3. bojna komunikacijom Rakovica, Bračanac, Slunj. Nakon Plitvica postrojbe prve gardijske spajaju se u Slunju, pontonom premošćuju minirani Slunjski most, te opet u 2 smjera čiste Beljun i područje Petrove gore. Doprinos svih hrvatskih postrojbi u akciji Oluja bio je dragocjen i svaka ga je obavila na najbolji mogući način. Ali ostaje činjenica da su Tigrovi jedina brigada koja je, prešavši iz Gospićke i Karlovačke u Zagrebačku zonu odgovornosti, djelovala u čak 3 područja, a vojni će analiza bilježiti da su upravo oni oslobodili najveći dio okupiranog dijela Hrvatske. Boreći se tijekom godina Domovinskog rata pod geslom "Za Hrvatsku kao tigar", prva je brigada bila na svim hrvatskim bojišnicama i danas je spremna ispuniti od vrhovništva postavljen svaki zadatak, bez obzira na to radili se o branjenju hrvatskih granica ili oslobađanju preostalih okupiranih teritorija. I zato ovi mladići, želeći da služenje domovini ostvare u prvoj gardijskoj, nisu pogriješili. I zasigurno će odoljeti svim iskušenjima i napornim zadacima koje im postavljaju njihovi nastavnici, kako bi ih što bolje pripremili za težak, ali i izuzetno častan poziv hrvatskog vojnika.